Sutra je zakon o pomorskom dobru i morskim lukama u Hrvatskom saboru na prvom čitanju. Ja moram reagirati na određene stvari koje se događaju posljednjih dana i na istupe pojedinih saborskih zastupnika, klubova pa i političkih stranaka. To je prigoda da nešto kažem. Naravno, sutra ćemo u saborskoj raspravi raspraviti o svim detaljima. Govorit ćemo o detaljima zakona, međutim činjenica je, to ponavljeno samo početka, intencija ovog zakona, novog zakona o pomorskom dobru je, koji se donosi nakon 20 godina, ta da se ne prodaje pomorsko dobro, da se ne privatizira pomorsko dobro, nego čak suprotno od toga, znači da zaštitimo pomorsko dobro, da pojačamo nadzor, da reguliramo određene stvari, povećamo kazne, ukinemo dodjelu koncesijskih odobrenja najbržim prstom, uvodimo transparentnost, natječaj i tako dalje. Što se tiče plaža, uvodimo u zakon činjenicu da nitko više danas u Hrvatskoj neće moći ograditi plaže, izuzev onih plaža posebne namjene koje su točno ciljane za određene skupine, na primjer nudističke plaže, plaže za specijalne bolnice, invalide i tako dalje, gdje zapravo morate ograditi taj dio jer to je i prirodno da se takve stvari ograde. Nikakva prodaja pomorskog dobra, nikakva privatizacija ni uzurpacija pomorskog dobra nije intencija ovoga zakona. Međutim, ljudi koji danas o tome raspravljaju, imamo dvije vrste zastupnika i političkih stranaka. Jedna je SDP, vidim njihove izjave koje govore posljednjih dana. Činjenica da ovaj zakon po kome mi danas radimo, već donijet je 2003. godine u vrijeme SDP-ove vlade i SDP-ove većine. Vi danas u Hrvatskoj imate 18 ograđenih plaža koje su ograđene upravo po tom zakonu. 3 u Istri, 5 u Primorsko-goranskoj županiji, gdje su županijske skupštine u kojima SDP ima većinu donijele odluku da se te plaže ograde. Mi ne želimo ograde, mi želimo maknuti ograde s tih plaža. I možete misliti sada to kad vas neko napadne i kaže da oni ne bi ograđivali, a oni po njihovom zakonu i njihovim odlukama su se ograđivali već u Hrvatskoj plaže. I drugo, 8.7.2015. godine je vlada Zorana Milanovića usvojila zakon o pomorskom dobru i proslijedila ga u Hrvatski sabor. Usvojila ga je vlada. Sabor se raspustio pa ga nisu mogli usvojiti. Pa neka pročitaju što su u tom zakonu napisali o ograđivanju plaža i da li su oni s tim zakonom omogućili da se plaže ponovno ograđuju. Znači, to je jedno licemjerje, jedan bezobrazluk. U politici je sve dozvoljeno, ali ne možete nekoga ko je dugo u politici, a ja sam dugo u politici, čitam stvari, pratim stvari, uvjeravati u nešto, a vi ste po vašem zakonu ograđivali plaže, konačno predložili ste novi zakon, usvojili ga na Hrvatskoj vladi, poslali ga u Hrvatski sabor i po tom zakonu možete ograđivati plaže. Bogu hvala ga, sabor nije tada usvojio. I druga vrsta saborskih zastupnika koji obmanjuju hrvatsku javnost, stvaraju kaos, pozivaju ljude na prosvjed, pokušavaju iz jedne pozitivne stvari okretati teze da mi kao vlada i Hrvatska demokratska zajednica koja imamo odgovornost za Hrvatsku želimo privatizirati plaže. To su totalne nebuloze, totalno izvrćanje teza, ali ja ću sutra u saborskoj raspravi biti otvoren za sve kritike, za sve prijedloge. Ovo je prvo čitanje, ponavljam, i ukoliko postoji bilo što da se može bolje napisati, bolje pojasniti, pa naravno da zato i služe saborska čitanja i procedure u Hrvatskom saboru, da se nešto može napisati i bolje i kvalitetnije. I ako to bude od strane bilo koga, i oporbe, i pozicije, i opozicije, ukoliko bude kvalitetnih prijedloga, naravno da ćemo ih kao vlada prihvatiti. To ne bi bilo prvi put.